Veliki makeover u suradnji s talasoterapijom Opatija ide dalje. 3 se kandidatkinje pripremaju i bore za glavnu nagradu, a koja od njih će ići do kraja, doznaćemo uskoro. Do sada su Moana, Kristina i Olivera prošle kroz opsežne liječničke preglede. Na samom startu cijelog projekta mi smo uzeli smo njihove nutritivni status, antropometrijske mjere, znači analize sastava tijela. Isto tako kreirali smo individualni plan prehrane koji je normalno usko vezan i sa pojačanom tjelesnom aktivnošću. One se dobro snalaze u tome, evidentira se konkretan gubitak na tjelesnoj težini, visoko su motivirane i mislim da smo s ovim kandidatkinjama napravili jedan odličan odabir. A evo što kažu djevojke. Borba je krenula sa samom sobom, borba će se i nastaviti bez obzira na ishod. U biti bi se najviše voljela zahvaliti svima ovdje koji su se angažirali za nas, jer bez njih ne bi baš to bilo toliko moguće, ne bi bilo onog malog kika naprijed i kažem, zahvaljujući njima sve je krenulo dobro, nastavit će se sigurno bez obzira što se bude dešavalo i cure su odlične. Ne, nije zapravo teško. Mislim da kada zaključate mozak, onda je vrlo jednostavno. Zapravo mi svi moramo shvatiti da jedemo glavom, a ne jedemo zapravo ustima. Ustima samo fizički obavljamo sami proces hranjenja. Kada smo zaključale mozak, sve 3 već do sada pokazujemo izuzetne rezultate i u prvoj izjavi sam rekla da sam pobjednica. Pobjednica sam kao što su pobjednice Moana i Olivera skupa sa mnom ovaj tren. Ekstremno ponosna i na sebe i na cure. Naravno, uz pomoć ovih divnih ljudi stvarno sve je krenulo fantastično. Početak je bio najteži jer je trebalo iz temelja promijeniti sve dosadašnje navike, ali mislim da sam uspjela, koji cure jer se vidi na nama. Definitivno smo sretnije i zadovoljnije već sad, a što tek slijedi vidjet ćemo. Slijedi još puno rada, odricanja, vježbe i kvalitetne prehrane. Slijedi jedan drugačiji i zdravi život. Talasoterapija s ovim makeoverom želi ukazati na debljinu kao javno-zdravstveni problem. Sve veći broj osoba koje vode bitku s prekomjernom težinom, a spoznaja da je riječ o kroničnoj bolesti sporo se širi.